9 sati 36 minuta, 18 stupnjeva, vozimo se Plitičkom šumom, oblačno je, nedjelja je, upalila se lampica za gorivo i dobro, još 80 km, valjda ćemo doći do točice. A sada uživajte ovim lijepim prizorima prirode, ove Plitičke šume. Grab, bukva. Pitate, a ptičica, ptičica je mala. Čuli ste ove lijepe zvukove majke prirode, ove ptičice koje pjevaju tako lijepo da je to neopisivo. Dovoljno je slušati ove lijepe crkute ptičica.